Koje su različite vrste raka timusa? Rak timusa je malignitet koji počinje u timusnoj žlijezdi. Taj se organ nalazi u području prsno koša između pluća. To stavlja timus iznad i ispred srca. Postoji nekoliko različitih oblika raka timusa koji se mogu razviti tijekom vremena. Također poznat kao timon, Karcinom timusa je oblik raka timusa koji se razvija iz epiteljnih stanica koje timusu daju njegov prepoznatljiv oblik. Postoji zapravo nekoliko vrsta karcinoma timusa koji mogu biti prisutni. Svaki se mijenja s obzirom na stope izlječenja i fizičke osobine. Timski karcinom tipa primjer je raka timusa koji je donekle rijedak i sastoji se od epiteljnih stanica koje su po izgledu slične normalnim zdravim stanicama. Srećom, stopa izlječenja za ovu vrstu raka je izuzetno visoka, pogotovo ako je uhvaćena u ranim fazama. Timom tipa B1 ima veću koncentraciju limfocita u tumoru, ali nije posve uobičajen kao tipa B. Iako sadrži više limfocita, ova vrsta raka timusa lako se dijagnosticira i ima izvrsnu stopu izlječenja. Općenito, 9 od 10 dijagnosticiranih pacijenata preživjeće. Kod karcinoma timusa tipa B2, postoji veliki broj limfocita kao i epitelnih stanica koje su veće od normalnih. Računajući otprilike 35% svih dijagnosticiranih slučajeva raka timusa stopa preživljavanja nije tako visoka kao kod tipa B1. 610 pacijenata kojima je diagnosticiran ovaj tip raka timusa može očekivati da će preživjeti. Kada je prisutan timom tipa B3, broj limfocita je izuzetno nizak, a epitolone stanice izgledaju gotovo normalno. Međutim, ovaj oblik raka timusa nudi jednu od najnižih stopa izlječenja bilo koje vrste timoma samo četiri od svakih deset pacijenata mogu se radovati punom oporavku. Bez sumnje, tip C karcinom je najsmrtonosniji oblik ove vrste raka. Stanice su toliko promijenjene u obliku i veličini da više ne podnose nikakvu slično s normalnim stanicama timusa. Postoji dobra šansa da se rak već počeo širiti u okolne organe, što samo komplicira problem. Stopa preživljavanja s ovim oblikom raka je oko jedne četvrtine. Kod svih oblika raka timusa, rano otkrivanje i liječenje uvelike povećavaju šanse za oporavak. Dok se zračenje i kemoterapija mogu koristiti, često je potrebno kirurško uklanjanje tumora. Srećom, moderne methode otkrivanja i liječenja uvelike su povećale šanse za preživljavanje ovih i svih oblika raka.